Da li vam se nametao neki problem kao stvaraocu na koji ste ostali dužni da date odgovor? Svakako da mi se nametao problem, i ne jedan, kao svakom čovjeku koji živi i misli. I svakako da sam na mnogo od tih pitanja ostao dužan odgovor. Da li je život igra, varka ili tajne koju još ne možemo otkriti? To je veliko pitanje. Ja verujem da je i igra, i varka, i tajna, ali pre svega ja mislim da je život bitka koju svaki čovjek i svi ljudi zajedno vode na zemlji dok su živi. Uostalom to potvrđuju svi drevni filozofije, da je život čovjeka bitka na zemlji. Države mogu da budu manje ili više neutralne, ali pisci svakako ne. Gde je njihovo mesto? Ne znam kako je sa državama, ali što se pisca tiče, ja mislim da on po prirodi svoga poziva ne može biti neutralan, jer čovjek koji daje sliku sveta i ljudi oko sebe i problema koji te ljude muče, on svakako daje i svoj stav prema svetu i prema tim ljudima i prema tim problemima. Ja mislim da je najbolje odgovor na to pitanje tražiti iz onoga što pisac piše. I tu se vidi verovatno i njegov stav i njegov odnos prema svetu i ljudima.